koji je svojim politikama doveo kandidata Socijaldemokratske partije za predsjednika Republike Hrvatske Milanovića. Na tragu tih njihovih politika, Domovinski pokret koji je ušao sa 16 mandata u ovaj saziv Sabora na početku, kraj dočekuje samo sa njih 6. Dakle, uz SDP kojima nudi suradnju, najviše se srozao po broju mandata i kao i SDP prepolovio svoju stranku. MOST, vidimo, nudi se lijevoj koaliciji, javno, vidimo kako MOST praktički ni ne sakriva da nemaju program, nego je njihov jedini program rušiti HDZ. Ali kako ga rušiti? Rušiti ga da budu u budućem savezu sa Grbinovom koalicijom, sa suverenistima i sa Možemom kojim će im se priključiti i time će postati samo oruđe u rukama lijeve koalicije koji će morati provoditi lijeve programe. Dakle, na tragu rušenja HDZ-a neće im smetati ni programi radikalne ljevice. Tu možemo zaključiti da oni koji praktički nemaju programa, nego je njihov program bio samo problemi, nikad neće moći niti ponuditi rješenje. S druge strane, imamo Hrvatsku demokratsku zajednicu koja je u očuvanju nacionalnih interesa, u očuvanju suverenističke politike, u očuvanju nacionalnog identiteta, kroz svoje politike jasno pokazala i dokazala da i kroz izgradnju Pelješkog mosta i povijesno ujedinjenje hrvatskog teritorija i kroz izgradnju niza infrastrukturnih objekata i drugog tunela Učka, druge cijevi, kroz koridor 5C u Slavoniji i Baranji, kroz LNG terminal, kroz borbu za ne samo zaštitu i domovinsku sigurnost i jačanje obrambenih snaga Hrvatske vojske kroz nabavku 12 višenamjenskih borbenih rafala vezano za Black Hawk, helikoptere, kopneni dio vojske, pokazali da i kroz čuvanje identiteta, prije svega kroz Vukovar kao mjesto posebnog domovinskog pijeteta, proglašenje 18. studenoga neradnim danom i spomen danom, danom sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje, danom sjećanja na žrtve Domovinskog rata, kroz niz zakona o pravima hrvatskih branitelja, kroz zakon o nestalima, zakon o civilnim žrtvama rata, zakon o hrvatskom jeziku, pokazali da čvrsto stojimo na braniku nacionalne, suverene politike jake Hrvatske u Europskoj uniji. Upravo na tragu tih politika koje izviru iz naših vrijednosti plovimo i idemo u smjeru sigurne i hrabre Hrvatske koja će zahvaljujući osiguranoj stabilnosti sadašnjosti ići po obnovu povjerenja hrvatskih građana i zajedno uz vjeru i snagu hrvatskoga naroda nastaviti stvarati perspektivnu budućnost Hrvatske.